Ako među nama, braće i sestre, ima nekrštenih, onda da znamo da oni sve dok ne prime pečat Boži, ne mogu da se sjedine sa tijelom Boži. Dakle, nekršteni, svakako u pravoslavnoj crkvi, nekršteni ne pristupaju. Oni koji su kršteni pristupaju ukoliko svojim životom mogu da stanu iza riječi ove molitve, molitvenog ispovjedanja koje prethodi onom koračanju ka svetom putiru. To su riječi koje ćemo sad svi zajedno izgovoriti ovdje u prisustvu onoga kome pristupa. Pa neka onda ostane na savjesti svakome od nas sa kakvom vjerom pristupa, pa po vjeri neka nam i bude, braćo i sestre. Obratimo pažnju na sveštene riječi. Jer da zablagodarimo, braćo i sestre, našoj majci crkvi što nas ovako okuplja i čini mogućim da iako se nismo svjetali do današnjega dana, ipak prostor prepoznajemo i mogućnost koju nam vječnost u vremenu otkriva. Da li danas potvrdismo snagu naše crkve i dolaskom našeg oca Milorada i oca Vinka sa svojom pastvom iz Bačke Bahije, i evo i oni sa nama ovdje u našoj svetinji istim duhom vjerujemo i jednim srcem proslaviše jedinog istinitog Boga u Trojici i otkrivenog i evo na ovaj način proslavlja. Neka bi Gospod dao da ovo njihovo pokupničko putovanje po svetinjama Mitropolije Crnogorsko-Primorske bude veliko ukrepljenje, veliki blagoslov da istraju na ovom uskom putu kojim, nažalost, danas malo njih ide. Nažalost, mnogi odustaju od polovine. Mnogi se odriču cilja, odnosno Carstva nebeskog, pa da ih to ne zbunjuje, nego primivši blagoslove svete i živonačalne Trojice, ukrijepivši se krvlju Gospodnju i životom njegovim, uzevši blagoslovi od svetitelja koji su svojim životom potvrdili da drugoga puta nema, ne može i neće biti, nastave uprkos protivnim vjetrovima koji sve snažnije duvaju da bi jednog dana konačno i stali, uvevši vlađu našeg bića, brod naše crkve, u mirno pristanište Carstva nebeskoga, gdje neće više biti ni tuge, ni bola, ni uzdisaja, nego samo i isključivo život blaženi i beskonačni. Tom vjerom, braće i sestre, da se krijepimo, da krijepimo jedni druge, i kako je i otac Milorad istakao u besedi, da se ne zbunjujemo duhom vremena, duhom roptanja, nego tiho, mirno, krotko, trpeljivo, duhom blagodarenja da živimo ove dane, ištući vječnost osmoga dana, idući kroz ova carstva koja se raspadaju i prolaze, a ištući ono neprolazno, vječno carstvo nebesko koje nam je obećano, evo na ovaj način se
otkriva u onoj mjeri u kojoj vrijeme i prostor mogu da ga objave i podnesu. Svakako, očekujući punoću u budućem vijeku. Da naglasimo da ćemo u toku ove sedmice u srijedu večer u 20 časova i 30 minuta započeti svenoćno bdenje sa božanstvenom liturgijom u nastavku, a u čast velikoga oca našeg Save, prosvetitelja i apostola našeg naroda, sjećajući se prenosa njegovih moštiju, a ujedno proslavljajući prenos moštiju drugog svetog Save, svetog vladike Nikolaja Žičkog, Ohridskog, Veličkog, sve pravoslavno, apostol, pošto ove godine njegov praznik padao u utorak svijetle sedmice, prenijeli smo to praznovanje, jer ne možemo, a da ne praznujemo velikoga oca, i evo, spojili smo ga sa onim koji mu je bio veliki uzor i čiji život je podražavao i blagoslov primio. Pa ćemo svi sabrani uzeti blagoslov kroz neveliki trud svenoćnog bdenija koje ćemo služiti, dakle, u srijedu sa početkom 20 časova i 30 minuta. Svi ste dobrodošli da znamo čiji smo, da znamo ko su naši vođi duhovni, ko su naši učitelji, ko su naši prosvetitelji, ko su naši apostoli i ko će nas nepogrešivo voditi putem života u carstvo, vječnog života u carstvo nebesko. Hristos Voskrese!